Na današnji dan, 3. veljače, svake se godine u crkvama dijeli blagoslov grla po zagovoru Svetog Vlaha ili Blaža, armenijskog biskupa i mučenika iz 4. stoljeća. Običaj se temelji na prastaroj predaji prema kojoj je Sveti Vlaho svojim blagoslovom spasio dječaka kojemu je u grlu zapela riblja kost. Sveti Vlaho ili Sveti Blaž posebno se štuje u Dubrovniku, čiji je zaštitnik već više od 1000 godina. Prema legendi, taj se svetac 971. godine ukazao svećeniku, starcu Stojanu, koji je duboko u noć molio i pritom ga upozorio na opasnost koja je prijetila gradu od Mlečana. U znak zahvalnosti, Dubrovčani su Svetomu Vlahi podigli jednu od središnjih crkvi i uzeli ga za svog parca, odnosno sveca zaštitnika. Početak kulta Svetog Vlaha u Dubrovniku može se smjestiti na kraj 10. i početak 11. stoljeća, kao potvrda orijentacije prema Bizantu, čiju je zaštitu grad u to vrijeme uživao. Drugi važan razlog bila je borba Dubrovačke crkve za status nadbiskupije i crkvenu jurisdikciju nad okolnim teritorijem s Barskom crkvom, pa je izbor Svetoga Vlaha kao zaštitnika zapravo pridonio potvrdi Dubrovačke nadbiskupije. Svečeve relikvije donesene su u grad 1026. a od 1191. na Svečev dan, 3. veljače, uvedena je sloboda Svetog Vlaha, višednevni azil za krivce. Isprva malenu crkvu Svetoga Vlaha 1349. zamijenila je veća i ljepša, koja je do temelja izgorjela u požaru 1706. Ostao je sačuvan samo Svečev oltarni kip, a na mjestu izgorjele građevine izgrađena je današnja crkva. Kao sve prisutni lik, kipovi Svetoga Vlaha postavljeni su po cijelom Dubrovniku i na zidinama kao simbolični čuvari grada. Osim toga, Svečev lik bio je usrtan u različite simbole dubrovačke državnosti, poput zastave ili novca, a sam su Dubrovnik često nazivali Republikom Svetog Vlaha. Proslava, festa Svetog Vlaha, u različitim se oblicima u Dubrovniku održala sve do danas.